No Franji su se pružili tu priliku, a oni su im zahvalili na najbolji mogući način. Zbog dobrih ocjena našli su se među 20 najboljih škola u zemlji. Svoju afričku priču s nama je podijelio Framiro Babić. U zabačenom selu Subuki, u središnjoj planinskoj Keniji na gotovo 2000 metara nadmorske visine, postoji jedno posebno mjesto, sirotište Mali dom i Franjevačka misijska škola St. Francis, koja se našla među 20 najboljih u Keniji. Ime koje vam je možda najpoznatije vezano uz ovo mjesto, ono je Framire Babića. To nas naravno sve ispunja radošću. Drugim riječima što znači da u 4. razredu, iz 4. razreda od naše škole, njih 20 će biti stipendirano od države i idu direktno na fakultet. Dobili su tako priliku kako prije nisu mogli ni zamisliti. Škola trenutačno ima 300 učenika, a zanima ih sve, od jezika do matematike. Ipak, kao prava djeca, najviše vole pjesmu i ples. Tako da smo napravili isto jedan TV koji smo stavili u dvoranu, blagovalno, ajmo reći, gdje jedu oni tu, a to ujedno i dvorana i za ostale neke aktivnosti. Tako da oni znaju dosta uz TV i plesati, što je zanimljivo. Skriveni pokretači ovih promjena su kumovi učenika. Samo prošle godine iz Hrvatske ih je bilo 90, koji svojom donacijom od 400 € na godinu po učeniku pokrivaju troškove školovanja, a kumovi mogu postati svi. Naravno, kumovi na kraju školske godine dobiju informacije o svojoj djeci, znači koji oni školuju. To je uvijek dobro da se stvori neki lijepi, prijateljski, naravno, ili čak roditeljski odnos. Među njima se tako rađa posebna veza. Imamo jednog dečka Nikolasa, on je iz malog doma dijete i on ima za svoje kumove, oni su iz Hrvatske. I naravno kad se pita Nikolasa šta bi on htio biti i tako, obično on kaže da bi bio možda liječnik, a nekad kaže da bi bio i pilot, a upravo njegovi kumovi, to dvoje ljudi, mama je liječnica, a tata je pilot. Biti ovdje zaista nije lako. Većinu vremena žive odcijepljeno od ostatka svijeta, jer se platni putevi pretvore u rijeke za vrijeme kišne sezone. Do prije nekoliko godina nisu imali ni vodu, no promjene se ipak događaju. Obnovili su dosta učionica, spavaonicu za djevojke, a slijedi spavaonica za 150 dječaka. Kad sam tamo s njima, onda slušam njihove probleme, slušam njihove potrebe, i naravno djeca kod djeca su oko tebe. Oni dosta vole u našu djelačku kosu i onda rade ti pletenice, igraju sa tvojom kosom. Framiro u Afriku je došao prije 13 godina. Maštao je o misiji u prašumama Amazone, no put je ipak bio drugačiji. Čak i njegovo ime Miro znači čovjek iz Afrike, a recept za biti dobar misionar prilično je jednostavan. Jedi polovinu, hodaj duplo, smij se troduplo i voli bez mjere. O odlasku iz Afrike Framiro za sad još ne razmišlja. Treba završiti, proširiti mali dom, jer ja znam da ima još puno djece koja su invalidna i treba će takav jedan smještaj koji mi imamo ovdje. Iako Afriku pogađaju velika neimaština i bolesti, ljudi su sretni i veseli. Nema plakanja u Africi, nego su samo dopuštene suze radosnice. Naravno, Afrika kao Afrika ima masu takvih događanja, mislim slučajeva gdje čovjeku možda i poteknu, ne možda, nego sigurno ti poteknu suze. Kad uspiješ to, kad sve uspije zajedno, kad uspijete zajedno, naravno nešto postići i ostvariti, onda je vrijeme za radost, suze radosnice, i za ples.